Nobelovac James Watson, koji je početkom 50-ih otkrio strukturu DNK, što je najveće otkriće u biologiji prošlog stoljeća, izazvao je pravu buru tvrdnjom da su Afrikanci manje inteligentni od zapadnjaka. Inače, vremešni Nobelovac već je dugo poznat po politički nekorektnim izjavama o primjerice ženama ili homoseksualcima. Iako je spomenutu izjavu o Afrikancima vrlo brzo i opovrgnuo, dobar nam je to povod da sljedeće minute posvetimo pitanju kvocijenta inteligencije. Intimno sam veoma sumoran kada se govori o perspektivi Afrike, jer se naša socijalna politika temelji na činjenici da je inteligencija crnaca na istoj razini kao naša, a svi testovi pokazuju da to nije istina. Izjavio je to Nobelovac, jedan od najvećih znanstvenika 20. stoljeća, James Watson. U razgovoru za britanski Sunday Times uoči dolaska u London na predstavljanje svoje nove knjige, izbjegavajući dosadne ljude. Watson je dodao kako se nadao da su svi ljudi jednaki, ali su ga razuvjerili oni koji su imali crnačke zaposlenike. Izazvalo je to žestoku reakciju britanske i svjetske javnosti, pa je tako Watson otkazana većina predavanja po Britaniji, a Institut Cold Spring Harbor, na kojem je stekao svjetsku slavu, suspendirao ga je sa svih funkcija u laboratoriju u kojem je radio 43 godine. U međuvremenu je Watson na prijemu u Britanskoj akademiji znanosti demantirao sam sebe te se ispričao zbog kontroverznih izjava, rekavši kako ni sam ne može razumjeti da je upravo to rekao, te da njegove riječi nemaju znanstvene osnove. Oni koji bolje poznaju Watsona kažu da nisu iznenađeni njegovim istupom, jer je u nekoliko navrata iznosio politički nekorektne stavove. Tako se 2003. zbog seksističkih izjava posmrtno ispričao znanstvenici Rosalindi Franklin, koja je zajedno s njim imala ključan doprinos u otkrivanju strukture DNK. U prošlosti se također često isticao seksizmom i šovinizmom prema svojim kolegicama. Pamti se tako i njegova izjava da bi žena trebala pobaciti nerođeno dijete ako genetički tekst pokaže da bi moglo imati homoseksualne sklonosti. Mnogi smatraju da njegove istupe treba gledati i u svjetlu njegove privatne tragedije, mentalno zaostalog sina. Veliki dio svojih istraživanja posvetio je otkrivanju genskog izvora takvih bolesti. When you have the gene, it's a lot easier. But whether we can cure every genetic disease, very unclear. Probably not. Just because we know that something's bad, we can't necessarily do something about it. But certainly, without this knowledge, you can't do anything. I dok se svjetska znanstvena javnost okomila na Watsona, 50-ak Varaždinaca pokušalo je ući u odabrano društvo iznad prosječno inteligentnih, Međunarodnu udrugu inteligentnih pojedinaca, MENSU, onih s kocijentom inteligencije većim od 131. Koliko bude loš rezultat, neće biti razočarenje? Pa mislim da ne. Mislim, loš sad ne bi trebalo biti ono, na razini idiota, ne, ali... Stvarno se ljudi mogu i razočarati, ali mi rezultate njima šaljemo zajedno sa nekom interpretacijom. Koje je značenje toga? I ovo su u pravilu zahtjevni testovi. Iako su neka istraživanja rangirala etničke skupine prema kvocijentu, po kojima su Hrvati bili na predzadnjem mjestu u Europi, mnogi smatraju da su ovakva ispitivanja kulturalno nepristrana. Ovo je jedan od testova koji mjere onu takozvanu opću inteligenciju, znači generalni faktor, i oni su u pravilu kulturalno nepristrani. Znači, napravljeni su tako da u različitim kulturama, u različitim državama, da ljudi postižu iste rezultate, da to ne ovisi o okolini u kojoj jesu, nego da mjeri baš taj neki, naziva se opći faktor, generalni faktor. Većina kandidata na testiranje izlazi zbog čiste znatiželje, dok neki u MENSI kažu pronađu sebe. Svima je zapravo jako važno što tamo zapravo mogu naći nekoga s kime mogu podijeliti neke stvari u vezi sebe, neke svoje razmišljenja koje zapravo nisu mogli, recimo, sa ljudima koji ih okružuju, recimo. A takvih je samo 2%, bili oni posebni po rođenju i genima ili već uvjetovani svojom okolinom. Evo, mi nastavljamo razgovor o kvocijentu inteligencije. U studiju smo pozvali predsjednika udruge MENSA, Jadranka Stjepanovića. Dobro nam došli. Evo, kad smo se pripremali za ovaj razgovor, prvo moje pitanje je prema vama bilo koliki je vaš kvocijent inteligencije. Niste mi to htjeli kazati, jedva sam vas nagovorio i ja namjerno neću kazati koliki je, ali je, moram reći gledateljima, strašno visok. Zašto se ne želite s tim pohvaliti?
Pa jedan od razloga je što ljudi imaju predrasude o Mensi kao udruzi nadprosječno inteligentnih ljudi i često pitaju da li se mi unutar Mense rangiramo po našim kocijentu inteligencije. Kako se rangirate onda u Mensi? Mi se ne rangiramo u Mensi. Znači, Mensa ima samo jednu kategoriju članstva i svi koji se kvalificiraju za članstvo u Mensi koji postanu članovi su ravnopravni članovi u Mensi. Se družite više s ljudima izvan Mense ili u Mensi? Koji su članovi Mense? Družim s ljudima i u Mensi i izvan Mense. Znači, nije mi inteligencija kriterij za odabir ljudi s kojima ću se družiti. Dobro. Koliko su zapravo inteligentni Hrvati? Jesu li u Hrvatskoj Mensi rađena kakva relevantna istraživanja? Ne, nismo radili istraživanja o tome koliko su Hrvati inteligentni usporedi sa drugim narodima. Znači, mi smo jedna udruga koja okuplja ljude nadprosječne inteligencije i naš cilj nije usporedba kvocijenta inteligencije Hrvata sa ostalim narodima, znači mi imamo sasvim druge ciljeve. No, zato ja imam rezultate jednog istraživanja. Naime, britanski znanstvenik Richard Lin u svojoj knjizi IQ i bogatstvo nacije objavio rezultate, saslušajte dobro, po kojima su Hrvati s prosječnim IQ-om 90 i to na predzadnjem mjestu u Europi. Kako komentirate? Učinjeni ste upoznati možda? Ovako, ja ne mogu kompetentno komentirati to istraživanje jer nisam psiholog, nisam iz te struke, ali sam čitao dijelove njegovog istraživanja i znam da je ono dosta kontroverzno. Dosta znanstvenika osporava metodu kojom je on došao do tih rezultata. Između ostalog, recimo... Znači da sad ovako napravim, nismo i tako toliko nisko. Ako vjerujete mom sudu. Znači, on je htio pronaći korelaciju između kvocijenta inteligencije i ekonomskog uspjeha nacije. Ne? I sad tu je radio nekoliko metodološki upitnih poteza. Pa recimo za neke države za koje nije bio siguran koliko im je prosječan IQ, ga je uzeo uprosječujući IQ-ove susjednih država. Aha, odokao, onako. Onda je, recimo, znam za, baš kad govorite o Hrvatskoj, da je koristio rezultate testiranja inteligencije negdje iz sredine prošlog stoljeća. Poznat jedan drugi efekt koji govori da kvocijent inteligencije prosječni sa vremenom raste. Tako da je upitan način na koji on došao od tih brojki. IQ se mijenja kako teče život. Postoji taj Flinov efekt koji kaže da se tokom protekom vremena svaka nova generacija postiže bolje rezultate na testovima inteligencije. Imate visok kvocijent inteligencije. Je li to znači da ste uspješni u životu? Kako vam je? Kako živite? Ili pa to sad, ne mora biti nužan preduvjet za uspjeh? Tvar uspjeha vam je relativna stvar. Ja vjerujem da svako od nas ima svoju predodžbu o tome šta je uspjeh i možda neko koga vi smatrate uspješnim nije zadovoljan svojim postignućima jer je za njega uspjeh nešto drugo. Ja ne mislim da je IQ dovoljan preduvjet za uspjeh. Znači, to je jedna osobina koja će vam pomoći da postignete uspjeh u onome čime se bavite i da lakše ostvarite te rezultate, ali mislim da nije dovoljan. Vidjeli smo sada prilog kolege Matka Bušelića. On je posjetio u Varaždinu ovo vaše testiranje. Dakle, ljudi ispunjavaju te testove inteligencije. Na čemu se zapravo ti testovi temelje? Kako se oni sastavljaju? Postoje različite metode sastavljanja tih testova. Neki testovi nisu samo vizualni. Treba ipak imati neko predznanje kako bi se oni uspješno riješili. Postoje mnoge definicije inteligencije, ali gotovo sve one razlikuju inteligenciju od znanja. To su dvije različite stvari. Ne? I test inteligencije bi trebao testirati inteligenciju kao urođenu sposobnost rješavanja problema. I testovi inteligencije bi trebali biti takvi da ne favoriziraju ljude koji imaju specifična znanja. Ne? E sad, postoje razni testovi inteligencije, neki od njih su verbalni, neki su prostorni. Mi koristimo jedan test koji je takozvani Culture Fair, naša psihologica je govorila o tome. Znači, to treba biti test koji ne favorizira pripadnike određene kulture ili ljudi koji imaju specifična znanja. Da. Evo, na kraju, vrlo kratak odgovor. Što biste poručili svim onim našim gledateljima koje je strah otići se testirati? Pa to je odluka koju oni moraju sami donijeti. Znači, nema smisla nekoga nagovarati da izlazi ovoga ako on to ne želi, ali mislim da ih ne mora biti strah. Ne? Ako neko ne želi saznati svoj IQ iz bilo kojeg razloga, onda je možda bolje da ne dolazi. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Ne vraćamo.